žive u različitim područjima imaju, od nekih koji imaju neke oblike kulturnog života, do onih koji zapravo protekne cijela godina nemaju nikakvu vrstu kulturnog života, sve se svodi na to da li će biti u nekom kafiću ili će biti pred televizijskim kamerama ili eventualno pred monitorima svojih kompjutera ili pametnih telefona. Ista stvar je i sa sportskim životom. Odlučili smo da zajedno sa drugim organizacijama, sa Srpskim narodnim vijećem, zajedničkim vijećem općina, čiji predsjednik je ovdje, i Srpskom kulturnim društvom Prosvjeta, tome posvetimo posebnu pažnju, jer je doista nepravedno da u pojedinim sredinama ljudi tokom godine nemaju baš nikakvog obrazovnog, kulturnog ili sportskog sadržaja. Da je broj kulturnih organizacija i kulturnih aktivnosti, obrazovnih aktivnosti, ne samo u školama, nego i onima koji dolaze iza škole, kako ljudi imaju ovdje u Zagrebu, da mogu čuti popularna predavanja na pojedine teme, da mogu djecu poslati u to da mogu steći vještine kao što je sviranje, kao što je plesanje, kao što je pjevanje. To u nekim sredinama Like, Banije, nešto manje Korduna, ali i Korduna i sjeverne Dalmacije, nažalost, je rijetkost, a u nekim slučajevima uopće ne. U drugom dijelu razgovaramo o pitanju obrazovanja, kulture i sporta, dakle obrazovnog, kulturnog i političkog života u sredinama u kojima SDSS djeluje kao stranka, od općinske, gradske i županijske razine. To će biti tema razgovora nakon ove pauze. Što se tiče prvoga dijela, za nas je bilo iznimno važno da nakon razdoblja korone, nakon razdoblja mjera koje su ograničavale stranačke, koje ograničavale općenito okupljanja i rad